Poštovani gledaoci, dobra vam večer. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, ponegdje praćeno kišom ili lokalnim pljuskovima, vjetar umjerene jačine promjenjivog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni sutra ujutru i prije podne već pretežno vedro. Nešto zaostalih oblaka još će samo ostati u Goraždu i Višegradu, gdje može pasti i mala količina kiše. U unutrašnjosti ipak treba računati na maglu, vjetar slab zapadnog smjera. Jutro svježije, ali kako dan bude odmicao, doći će do porasta dnevnih vrijednosti zraka, koje će se kretati između 17 i 19 stepeni. U Semberi i Posavini poslije podne izmjena sunčanih i oblačnih razdoblja, ali će više oblaka biti navečer kad se očekuje i nešto slabija kiša češća u noći na nedjelju. Temperature i dalje ugodne proljetne oko 19 stepeni. Slična vremenska slika stoji do kraja sedmice. U ponedjeljak će nam ponovno biti potrebni kišobrani jer će uslijediti nova destabilizacija vremenskih prilika. I na zapadu i sjeverozapadu pretežno sunčano vrijeme, no prema večeri postupno će rasti vjerovatno za kišu i nešto jači intenzitet vjetra koji će pojačati dujem hladnoće. Svakako će poslije podne biti toplije te će živo u termometru dosegnuti do čak 20. Podioka u Sanskom mostu, Prijedoru i Velikoj Kladuši. Kišni intervali na jugu naše zemlje dominirat će u Konjicu i Livnu. U ostalim gradovima ove regije ujutru nešto više sivih oblaka, a u drugom dijelu dana visoka na oblaka, tako da sunca neće nedostajati. Temperaturno kretanje od najviše 23 stepena u sunčanom Mostaru do najniže 16 u Gacku. Pravo proljeće nastavlja se u Hrvatskoj. Temperatura malo viša u odnosu na danas, a vjetar još slabiji. Od nove sedmice, novo pogoršanje vremenskih prilika. U susjednoj Srbiji pretežno oblačno vrijeme, ponegdje praćeno i slabom kišom. Maksimalna dnevna vrijednost zraka kretaće se uglavnom između 18 i 19 stepeni, a dojam neće ni kvariti vjetar koji će većinom izostati. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, u kojem će se slaba kiša zadržati tokom cijelog dana. U ranim jutarnjim satima pljuskovi koji će biti praćeni i udarima gromova. Pratili ste vremensku prognozu, hvala vam na pažnji i od 20 sati ne propustite pogledati novu epizodu serije Karatahta.